Uvažena braćo i poštovani sestre, u prvom dijelu ovog videomaterijala pokazali smo teoretski kako se uzima abdest. Sada ćemo praktično pokazati kako se uzima abdest uz neke osnovne napomene, znači ne da nećemo ništa govoriti, uz neke osnovne napomene vezane za abdest. Svakako da savjetujemo svima onima koji gledaju ovaj dio videomaterijala da pogledaju prvi dio u kojem smo govorili teoretski kako bi trebao čovjek da uzme potpuno abdest. Rekli smo na samom početku, čovjek treba da ima u svome srcu nijet da želi da postane pravno čist, da može stupiti u namaz. Taj nijet se ne izgovara riječima, već je dovoljno to što imamo u srcu. Krenuli smo prema toaletu da uzmemo abdest. Prva stvar kojom se počinje abdest, rekli smo, jeste izgovaranje riječi bismillah. Čovjek će samo kazati bismillah i to je dovoljno. Nakon toga, prva stvar koja se peri jeste pranje ruku do šaka. Svakako, pohvalno je da se voda ne troši mnogo, znači da se, hajde da kažemo, umjereno troši. Rekli smo da se prvo peri desna ruka do članaka. Lijepo je i pohvalno je da se operi prostor između prstiju. Pa smo rekli da se svaki organ treba oprati po tri puta, da je to sunnet Božijeg poslanika. Nakon što operimo ruke i rekli smo da je to sunnet pohvalan postupak, počinjemo sa ispiranjem usta i nosa. Rekli smo da imamo dva načina ispiranja, mi ćemo uzeti samo jedan način kako ne bi previše postao dug ovaj videomaterijal. Kao što ste vidjeli, jednim uzimanjem vode smo uzimali vodu za usta, drugu polovinu smo ušmrkivali u nos, lijevom rukom smo isecali nos, vodu smo promučkali u ustima i nakon toga je izbacili. Prva elementarna stvar u abdestu jeste pranje lica. Oprali smo lice tri puta u granicama od mjesta gdje je nikla kosa i znači cijelo dio lica. Govorili smo o propisima znači pranja bradi. Prvi elementarni dio u abdestu jeste pranje lica. Nakon što smo završili sa pranjem lica, prelazimo na drugi elementarni dio abdesta, to je pranje ruku. Rekli smo da se prvo peri desna ruka, nakon toga lijeva, od vrhova prstiju do iza lakata. To izgleda ovako. To je bilo jedan put, dva puta, tri puta. Nakon toga perimo lijevu ruku do iza lakata, do vrhova prstiju. Dva puta, tri puta. Nakon što smo završili sa pranjem ruku, prelazimo na treći elementarni dio abdesta, to je potiranje glavi. Uzet ćemo vode, smokrit ćemo ruke, nakon toga, onako kako smo to pojasnili, kako je bio sunnet Božijeg poslanika, ali se ratuje se nam, staviti ruke na čelo, potrati sve do potiljka, a zatim ruke vratiti na mjesto odakle smo i počeli. Ovo se smatra jednim potiranjem. Odlazak i povratak ruku se smatra jednim potiranjem. Rekli smo da je većinska praksa Božijeg poslanika ali se radi sam bila da je glavu potirao samo jednom bez obzira koliko puta ruke i ostale dijelove tijela prao. Nakon što smo potrali glavu jedan put, potiremo uši na način što ćemo kaži prste staviti unutar ušiju, a palčevima potrati vanjštinu ušiju ovako. Na taj način mi smo završili i treći elementarni dio, potiranje glavi. Nakon toga ostaje nam još da
operemo noge, rekli smo operemo desnu pa lijevu nogu, obavezno pazeći da operemo članke i pete. Od sunneta je da se rastavi prsti i da se opere ono što je između prsta, pazeći da voda dođe do iznad članaka i da operimo pete. Jedan put, dva put, tri put. Time smo završili pranje desne noge. Prelazimo na lijevu nogu. Prijemo prostor između prstiju. Voda stiže do iza članaka. Perimo pete. Jedan put, dva puta, tri puta. Na taj način mi smo završili abdest onako kako je abdestio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Rekli smo, na početku imamo samo jednu dovu, a to je Bismillah. Ne postoje nikakve druge dove, osim dove koja se uči nakon što čovjek završi abdest. Ešhedu en la ilaha illa Allah, wa ešhedu enne Muhammeden abdullahi wa rasuluh. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazao je ko potpuno abdesti. Potom rekne ovu dovu, uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala će ga nagraditi da će mu otvoriti osmera vrata dženneta na koja god hoće da uđe u džennet. Molim uzvišnjog Allah subhanahu wa ta'ala da ono što smo vidjeli bude korisno za nas. Subhanike Allahumma wa bihamdike, ešhedu in la ilaha illa ente, astaghfiruke wa etubu ilejk.